Specijalistički pregled kod neurokirurga e, izgleda tako da pacijent, e, pacijentu se napravi neurologski pregled i analiziraju se snimke obično magnetske rezonance, moguće neka CT-a, rengena i elektromiografije. Temeljem svih tih podataka se donese zapravo odluka koji modalitet liječenja bi za pacijenta bio najbolji. Nekako naša filozofija je da pokušamo lječiti pacijente onim naj da tako kažem, jednostavnijim, bezbolnim metodama, a naravno ako ne bude rezultata, onda idemo prema kompleksnijim ili operativnim metodama.